Kojem muškarcu se ne sviđa muška navijačka glazba? Nešto slično nam fali tijekom mise, jer je gotovo isključivo ženstvena, pa nije čudo da je muškarcima za vrijeme liturgije srce dosadno umjesto vatreno. U pjesmi Neopisivo od Zaprešić Boysa slušamo svjedočanstvo sina koji je u djetinjstvu doživio inicijaciju u navijanje za reprezentaciju. Upravo to trebaju katolička djeca od svojih očeva. Trebaju primjer oca koji ih stavi u krilo i upire pogled na oltar Isusove žrtve i snage ljubavi svog oca za čitavo čovečanstvo. Katolička mladež treba primjer oca koji uz tijelo Kristovo istovremeno prima Isusovo srce vatreno i svjedoči da nema ništa važnije od Božje ljubavi.